Muzej književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine čuva jedinstven rukopis, originalnu verziju romana Na Drini Ćuprija, Nobelovom nagradom nagrađenog bosansko-hercegovačkog književnika Ive Andrića. Rukopis, kao i naliv pero kojim je od 1939. do 1945. godine napisao kapitalna djela, poklonio je lično autor. Njime je svjetski literarni velikan u svojim 40. godinama počeo ozbiljnije pisati. U nekim dijelovima teksta jednog od najvećih svjetskih romana, Na Drini Ćuprija, miješaju se dva pisma, latinica i ćirilica. Pasusi, napisani na njemačkom jeziku, kao i crtež Ćuprije, naknadno su prekriženi. Kršten kao Ivan, Andrić se kao javna osoba potpisivao kao Ivo. Ime Ivan, koje je kasnije ostalo samo za kućnu upotrebu, navodi se i u njegovim školskim svjedočanstvima. Velemajstor pisanje riječi u školi nije bio naročito uspješan. Jedan od najvećih svjetskih pisaca, Ivo Andrić, bio je iznimno tajnovit. Izbjegavao je govoriti o fakultetskoj diplomi, koju je nakon studija filozofije u Zagrebu, Beču i Krakovu stekao u Gracu za samo 8 mjeseci studiranja. Paralelno sa književnom, Ivo Andrić imao je bogatu i diplomatsku karijeru. Ipak, svoj najveći doprinos Ivo Andrić je dao kao pisac. Domovini nije samo ostavio vrhunska književna djela, već i novčani dio Nobelove nagrade od $1 milion, koji je u potpunosti poklonio za razvoj bibliotekarstva Bosni i Hercegovini.